Djeca imala hrvatske dokumente, znali se više detalja o tome i kakva je procedura, što će biti s tim zatvorenim ljudima? Mi očekujemo da zambijske vlasti u određenom roku da donesu odgovarajuću, dakle oni moraju te ljude izvesti pred sud. Naša su očekivanja da te ljude puste i da se brane sa slobode. Ti ljudi nisu sigurno krivi, ali treba utvrditi tko je drugi kriv. Očito je postojala takav jedan moguće trgovina ljudi iz Demokratske Republike Kongo, ali to pustimo da utvrde, znači, njihov sud. Mi očekujemo da će to biti u narednih dana. Važno je vama isto još jedan put kazati da su konzularni djelatnici, odnosno konzularni djelatnik, da je tamo već evo, četvrti put. On će biti opet ponovno i u petak, on posjećuje pritvorene. Tako da to je ovog trenutka. Ja vam ne mogu više reći, osim ono što se komunicira inače u medijima. Ovdje su sve one sastavnice hrvatske vlade koje, dakle, od ministarstva pravosuđa, rada, socijalne skrbi, pravosuđa uprave, ministarstva vanjskih poslova, znači mi smo unutarnji posao, mi smo svi zapravo uključeni i nama je u interesu riješiti ovo pitanje koje nema veze, mislim, sa vladom, jel? Nego je to je pitanje koje se događalo, dakle, gdje su ljudi, treba razumjeti, naravno, onu jednu prirodnu želju bračnih parova za usvajanje djece, je bio pravni put poštovan, ne, to treba doista otvoriti.